Sredinom srpnja u Hrvatsku će stići više od 5000 studenata iz 45 zemalja koji će u Rijeci i Zagrebu nastupiti na trećim europskim sveučilišnim igrama. Kako bi se što bolje snašli te iz Lijepe naše ponijeli prekrasne uspomene, pomoći će im oko 2000 volontera koji će igre iskoristiti za stvaranje novih prijateljstava, ali i poslovnih prilika. Za volontere kažu da su prvo lice svakog sportskog natjecanja i bez njih je provođenje igara gotovo nezamislivo. Među 2000 volontera na europskim sveučilišnim igrama bit će i Mija, koja iza sebe ima iskustvo s prošlogodišnjeg hrvatskog sveučilišnog finala. Jednostavno, sama atmosfera, ta koja se ne može riječima opisati, nego se treba doživjeti. Naravno, mora, ono, volonterski posao uključuje predanost zadacima i odrada rada koja je u potpunosti nužna, jer bez volontera to ne postoji, ali se ne može usporediti sa količinom zabave i smijeha i novim ljudima i društvima koje tamo steknemo. Koliko je važna uloga volontera dobro zna europski prvak u gimnastici Mario Možnik. Često se sportaši isprijatelje s volonterima tijekom natjecanja, a onda kada završi natjecanje, sportaši imaju nekoliko dana da su još u tom gradu, u toj zemlji, i onda volonteri tu uskoče u pomoć pa nas odvedu malo van, pokažu nam grad, ako nešto trebamo daju nam svoj broj pa im se javimo. Tako da uvijek su nam dostupni i stvarno ne znam bez njih kako bi se snašli. Srdačnost i vještine volontera mogu biti presudne i u stvaranju dojma sportaša o zemlji domaćinu. All other parts of the games are very important, but they don't see very much of that. And all day being with a volunteer makes a difference actually. The participants are able to know the host country, the people. They will, talking to the volunteer, they will say, well, Croatians are nice people, you know, and so the impression is very important. Volontiranje na ovako velikim sportskim događajima, osim novih poznanstava i stjecanja iskustva, nudi i poslovne prilike u budućnosti. Kroz moj primjer mogu reći da sam prije nego sam zapravo pošao u europske igre u Baku, prije toga volontirao, i to volontirao sam oko 2-3 godine za Hrvatski olimpijski odbor, a preko udruge na fakultetu sam surađivao sa niz sportskih organizacija i najvećim sportskim klubovima u Hrvatskoj. I to mi je omogućilo da u jednom trenutku zapravo postanem dio jednog od najvećih projekata u svijetu u tom trenutku, a tada je bio i najveći europski projekt. Ukoliko želite biti dijelom ovog sportskog spektakla koji će se održati od 12. do 25. srpnja, možete se prijaviti za volontiranje i zauzvrat dobiti iskustvo koje ćete dugo pamtiti, ali i mnogo zabave. Vjerujem da ste svi čuli za svjetski poznatog šaptača psima. No Dalmatinska zagora također skriva jednog šaptača, ali ovdje je riječ o konjima. Mlad Igor Nešić cijeli svoj život živi okružen konjima, te naučio je komunicirati s njima. Zbog čega se ostavio uspješne karijere profesionalnog boksača, ali i kako izgledaju njegovi trikovi koje izvodi s ovim prelijepim životinjama, otkriva naš Hrvoje Krolo.